imamo nekoliko tema pa ćemo onda odgovarati na vaše pitanje koje vjerujem da će biti dosta. Za početak, kratko bi se osvrnuo na povećanje kreditnog rejtinga od strane Moody'sa prošli tjedan. Budući da se to dogodilo nakon zadnje redovne konferencije za medije, mogu reći da sam zadovoljan sa takvom ocjenom kreditnog rejtinga Grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga koja je unaprijeđena za 2 stupnja. Znate vrlo dobro da to dolazi nakon što je Moody's povećao kreditni rejting isto tako za 2 stupnja i Republici Hrvatskoj s obzirom na okolnosti ulaska u eurozonu. A s druge strane isto tako postoje neke stvari u obrazloženju agencije Moody's koje se direktno odnose na Grad Zagreb što se tiče gradske uprave i na Zagrebački holding vezano za financijsku stabilizaciju koju provodimo. Tako da iz te perspektive mi je drago da je prepoznata ta stabilizacija, da je prepoznato razuživanje, da je prepoznato financijsko, ajmo reći, dobro upravljanje i da se to onda odrazilo i na poboljšanje kreditnog rejtinga. Ono što nas to posebice veseli jest što znate da nas čekaju dosta veliki financijski izazovi. Ove godine više puta sam o tome govorio, vidite i poruke koje dolaze od Vlade RH, da će biti doista, s obzirom na inflaciju koja nam ždere gradski proračun iz dana u dan, znači povećanje cijena u energetici prije svega, ali isto tako u građevinskom sektoru, i povećanje cijena hrane, s obzirom da je Grad Zagreb najveća jedinica daleko od svih lokalnih samouprava, svih gradova, i da imamo čak 340 ustanova kojima plaćamo materijalne troškove, to itekako čini velike izazove za proračun, tako da tim više je bitno da je došlo do ove financijske stabilizacije odmah čim smo došli na vlast, jer sada lakše možemo apsorbirati sve ove udare koji su povezani sa globalnim okolnostima rata u Ukrajini, lockdowna u Kini koji radi poremećaje u opskrbi, ali isto tako i općenito inflacije, porast kamatnih stopa i sve ovo što možete pratiti na globalnoj razini. Dalje, htio bih kratko samo se osvrnuti isto tako na advent. Znate da smo započeli sa jednim novim modelom vezan za organizaciju adventa, znači Grad Zagreb, Turistička zajednica Grada Zagreba i javna ustanova Maksimir. Taj koncept je nešto malo različit u odnosu na prošlu godinu, jer uz bidding, odnosno licitaciju kao model, uvodimo i model organizacije manifestacija, čime organizatori manifestacije se prijavljuju na javni natječaj, te prijavljuju isto tako kulturni i drugi program koji će biti na tim javnim površinama za koje se prijavljuju da ih unajme od grada. To je ključno zato da imamo kvalitetan i dobar program, jer ipak se nadamo da će pandemija, da se neće vratiti na jesen i da ćemo imati dobru turističku sezonu u Gradu Zagrebu u zimi. Da će se nastaviti ovi dobri rezultati, kao što znate u ljeto bilježimo dosta dobre turističke rezultate u Gradu Zagrebu i nadamo se da će tako ostati u ovom zimskom periodu, to jest da ćemo za advent imati puno više posjetitelja, pa čak i prije pandemije, znači usporedi se 2019. godinom. Tako da bih htio samo podsjetiti sve pravne subjekte da je natječaj za advent otvoren do 31.7. znači još ovaj tjedan, i da se ono mogu javiti na taj natječaj kako bi bilo putem licitacije na manjem dijelu lokacija gdje se direktno licitiraju za kućice, za prigodnu prodaju ili ugostiteljske kućice, bilo ovim organizatorima manifestacija koji se prijavljuju zajedno kao zajednica ponuditelja sa ugostiteljima i prodavateljima i mogu moraju unaprijed to prijaviti kako ne bi došlo do bilo kakve nekakvih nepravilnosti koje smo nažalost mogli vidjeti kod onih prijašnjih adventa koji su bili predmet kaznenih istraga. Tako da je ovo jedan, kažem, transparentan model, javni natječaj, ali opet natječaj koji omogućuje kvalitetan program na svim ovim bitnim lokacijama. Znate da smo i decentralizirali advent, da po prvi puta će se moći u kvartovima raditi advent, tako da evo, pozivam još jednom privatne subjekte, firme i druge da se jave na ovaj natječaj.